Dobra večer, cijenjeni gledatelji, dobrodošli na nogometni sraz godine, dobrodošli na kvalifikacijski susret za svjetsko prvenstvo između Hrvatske i Srbije. Maksimir, Zagreb i cijela Hrvatska spremni su ponuditi spektakl. Nadajmo se da ćemo ga pamtiti cijeli život. Himne. Bilo bi lijepo da Maksimir bude korektan i fair prema himni reprezentacije Srbije.